ono, ja sam izvor prihoda jer cijela moja obitelj ovisi o meni i što ja to moram napraviti. Tako da ćemo to pokazati. Drugi je izazov su nedovoljne mirovine i danas smo rekli da ćemo pokazati svima vama kako možete povećati svoju mirovinu, imati više novaca za svoju mirovinu, a bez da morate dodatno ekstra ulagati. Pa evo, interesira me koga interesira takva informacija kako da ima više novca za svoju mirovinu, a da ne treba dodatno ništa investirati. Nemoguće, je li tako? Ovo, sada što vam pričam, ovo se tiče Hrvatske. Trik pitanje, a nije trik pitanje, nek je zakonski pravo, već 11 godina. Ali evo, zato sam napravio ovaj webinar, jer nakon 11 godina, koliko ja to pričam na seminarima, webinarima, tu i tamo mi neko kaže da zna tu informaciju, nije tajna, dostupna informacija, zato ću vam sad pokazati. Ok, zanima vas, neko kaže mirovinski stup. Na što ste vi mislila na mirovinski stup, Dolores? Ja sam rekao bez dodatnog ulaganja, kako povećati. Piše Ana, promijeniti kategoriju. Ok, dobro, vi koji ste već u mirovini, to ne možemo, ali vi koji još niste. Ok, sada ću vam pokazati jedan od modela kako konkretno utjecati i imati više novca za svoju mirovinu, a ako nemate trenutno novaca za dodatno ulaganja, samo sa promjenom mirovinskog fonda. Ovo što ću vam sad ja ispričati, pokazat ću vam gdje sve ove informacije možete dobiti, tako da ako idemo prebrzo, nemam sad dovoljno vremena, evo već smo na pola i više od pola sata već pričamo, gdje možete ove informacije dobiti. Vjerujem da svi znate prvi stup, drugi stup, treći stup. Prvi i drugi su obavezni. Prvi stup 15% državnu blagajnu za postojeće umirovljenike, drugi stup 5% za nas, za našu mirovinu. Pitanje je, vas 195, jel točno znate u kojem ste mirovinskom društvu? Znači, koje mirovinsko društvo upravlja sa vaših 5% vaše bruto plaće? Piše Tomislav ne. Ne, nemate pojma. Neko piše AZ, ne, da, ne, AZ, ok. Kao prvo to možete saznat preko e-građani, ako koristite aplikaciju, pišete REGOS, tamo u pretraživač, i doći ćete do informacija u kojem ste mirovinskom društvu. Ako nemate e-građanin, otići na šalter FINE sa osobnom iskaznicom i tražiti svoj izvještaj drugog mirovinskog stupa. I onda će vam tamo pisati je li to AZ, Erste, PBZ Croatia ili Raiffeisen. Evo piše Kristijan piše Erste, trenutno B. Upravo to, odlično. Piše Daniela, znam sve i koliki iznos imam, odlično Daniela. Što znači, i pogledajte koja oznaka, znači piše kraj toga, jer piše A, B ili C. To je ono što je sad značajno u cijelom ovom dijelu. Ako ništa niste mijenjali i ako ste zaposleni prije 1.1.2019. godine i ako ste mlađi od 55 godina tada bili, vaša su sredstva u obveznom mirovinskom fondu kategorije B. Jedan balansirani investicijski fond. Ono što se moglo do 1.4. ove godine, vi ste mogli svoju strategiju ulaganja iz fondova kategorije B mijenjati u mjesecu rođenja u fondove kategorije A. Ali od 1.4. sada 2024. godine vi to možete doslovno raditi bez obzira o mjesecu vašeg rođenja. Zašto bi netko mijenjao svoju kategoriju fonda? I bila su ograničenja, prije ste mogli do 55. godine biti u A, pa ste mogli kasnije biti do 60. godine u B i onda od 60 do 65 u C. Sada doslovno možete birati kako će se s vašim novcem upravljati. Znam da sad ovo puno informacija, ja možda i brzo pričam da sve stignemo, zato vas pozivam da sjednemo jedan na jedan na konzultacije i da konkretno pogledamo mirovinski fond, pogledamo prinose, odnosno koliko imate novaca unutra i što bi tu bilo potrebno napraviti. Naravno da se sami možete o tome informirati. Što znači, svi koji ste sada u radu, vi možete mijenjati. Ako ste novo zaposleni nakon 1.1.2019. onda ste već u fondovima kategorije A.
I sad ako pogledamo fondovi kategorije B, ovdje imate sve fondove, ovdje imate njihove prinose, prosječne godišnje prinose koje ostvarujemo. Evo neko je rekao AZB vam ima prosječni godišnji prinos u zadnje 3 godine 3,29, u zadnjih 12 mjeseci 10 i možete si pogledati koliko taj vaš mirovinski fond vama zarađuje novca. Ja uvijek gledam ovaj prosječni godišnji prinos 3 godine jer gledamo jedan duži period. Ono što se može napraviti, vi možete promijeniti kategoriju fonda iz B u A, pokazat ću vam koja je razlika. Ako gledamo razliku u prinosima, ako ste u Raiffeisenu B, prosječni prinos u zadnje 3 godine 2,84, dok je u A 3,86. U PBZ Croatia 4,64 u zadnje 3 godine, a dok ovdje u A je 8,36. Znači za 4% više. Isto tako moguće je mijenjati fond iz fonda u fond. Ako ste duže od 3 godine u jednom fondu, onda nema izlaznih naknada, tako da se o tome može razgovarati. I sad, da vidimo, jer znamo nekoga, evo već neko, Kristijan piše, već neko vrijeme razmišljam preći u A, što znači A ili B ili C kategorija. Evo Sandra, možete otići na bilo koju stranicu mirovinskih fondova i na njihovim stranicama se možete o tome informirati. Koja je razlika? Recimo ja sad ovdje imam otvoreno mirovinski fond kategorije B, koja je razlika i fonda kategorije A, ovaj sad Raiffeisen. Pogledajte svaki za svoj fond. O čemu se radi? Radi se da se drugačije ulaže. Fondovi kategorije B, konkretno Raiffeisen, imate sve informacije na stranicama. Ovo je njihova struktura ulaganja s 31.3. Znači oni ulažu u novac i potraživanje obaveze 0,58, alternativni fondovi 1,29, instrumenti tržišta novca 9,14, dionice i dionički fondovi 26% i 62% su obveznice i obveznički fondovi. Dok fond kategorije A drugačije ulaže, to ćete sad ovdje vidjeti, isto tako možete vidjeti po državama, strukturu imovine. O čemu se radi? Fondovi kategorije A ulažu, vidite, konkretno u dionice i dioničke fondove 40%, a fondovi B 26%. Znači 14% se više ulaže u dionice, a dionice su zapravo ono što naravno može ostvariti veći prinos. Novac, potraživanje obaveze 5,11, ova ima 0,58, alternativni fondovi 1,29, ovdje ih nema, instrumenti tržišta novca, depoziti, novčani fondovi, obveznice i tako dalje. Znači fondovi kategorije A 10, 15, 20% više ulažu u dionice. I zbog toga je naravno taj veći prinos i onda možete točno vidjeti koji su to gospodarski sektori, gdje koji investicijski fond, odnosno vaš mirovinski fond ulaže i da vidite jeste li vi na to spremni, koliko ide u državu, koliko ide po sektorima, koje industrije, svaki fond, u kojim državama se ulaže. Recimo fond kategorije, ovo je A, ulaže u Hrvatsku 51,39%, fond kategorije B ulaže u Hrvatsku 58%, znači fondovi A malo manje u Hrvatsku. U SAD se u fondovima B ulaže 9,96%, u fondovima A 13,22% u SAD, naravno u dionice nekih tamo kompanija i tako dalje i tako dalje. Čak ovdje imam i kalkulator. Sad, vi koji ste ovdje napisali da znate, evo ga, promjenom A napisala Ivana, izračunala sam da će moja mirovina biti 250 eura veća. Sad, ako recimo netko od vas ovdje, recimo da imate 40 godina, 45 godina, da vidimo ima li nekoga ko nas prati i da točno zna koliko novca ima i da je u B fondu. Da vidimo. Gospođo Đurđa, koji je rizik prelaska? Pa rizik prelaska je da možete imati više novca na svom računu. Ok, K. Filčić, znate i u B fondu sam, ok, možete li napisati K. Filčić koliko imate trenutno na računu u svom B fondu i koliko imate godina do mirovine i vaša bruto plaća. Ok, imate 50, ok, sad piše Daniela. Ok, Daniela ima 55 i Suzana piše.
Ok, idemo vidjeti Daniela. Ako imate 55 godina, ako padaju vrijednosti dionica, onda pošto vi kupujete svaki mjesec sa 5% svoje bruto plaće i padaju vrijednosti, vi kupujete više. Naravno, vi uvijek možete iz B, odnosno iz A ste uvijek prebaciti u B, ako to stalno pratite. Tako da na vrijeme možete i prebaciti fondove iz kategorije A, ali ako imate 10 godina, 15 godina duže do mirovine, onda imate dovoljno vremena da možete nešto napraviti. Ako imate 2-3 godine pred mirovinu, možda neće biti toliko značajan. Ok, imamo sad tu puno tema, da vidimo. Ok, gospođa Danila ima 55 godina, ima 40.000 eura. Recimo, ako bi sad išli izračunat, makar je to sad kratak rok, ako govorimo 65, koliko imate, Daniela, bruto plaću, jer se uplaćuje 5% od bruto plaće. Ako ste ovdje, Daniela, 3.000 eura, ok. I što ste rekli, u kojem ste mirovinskom fondu? Daniela, znači koje društvo upravlja? PBZ, ok. Idemo pogledati ovdje, znači PBZ B, je li tako, Daniela? Ako je to PBZ B, tako je, stavit ćemo recimo 4% daje prinos fonda i da imamo 10 godina do mirovine. Što znači da trenutno stanje na računu 40.000 eura, kroz još 10 godina sa vašom brutom plaćom, 5% bruto plaće, vi ćete još dodatno platiti 19.000 eura i ukupno imati 83.000 eura na računu. Tih 83.000 eura i danas, gospođo Daniela, i svi koji pratite, novac koji imate u drugom stupu je sredstvo nasljeđivanja. Znači, ako se vama nešto dogodi, vaša obitelj treba dati zahtjev za isplatu tog novca iz drugog stupa. To jako puno ljudi ne zna, pa ću vam i to pokazati gdje to možete pročitati. Znači, ako se vama nešto dogodi, tih 40.000 eura je vaša ušteđevina koju dobiva vaša obitelj. Znači imamo 83.000 eura. Kada ulazimo u mirovinu, to se dijeli na 20 godina i dolazimo na mjesečnu mirovinu. Onda 20 godina podijeljeno na 12, da grubo sad izračunamo, to će biti mjesečna mirovina. No, sada, Daniela, ako vi prebacujete svoja sredstva iz fondova kategorija B, gdje vam jedan udio košta 40 eura. To znači vi sa svojih 5%, 150 eura mjesečno od prihoda, ovdje kupujete malo manje od 4 udjela. U fondovima kategorije A udio košta 29 eura, znači vi ćete ovdje kupovati 5 udjela, znači kupit ćete više udjela sa istom količinom novca, znači jeftiniji su udjeli u fondovima kategorije A, zapravo možemo reći kupili smo si vrijeme. Gdje vam je prinos 8% u zadnje 3 godine. Sad naravno prinosi ovise o stanju na tržištima, situacijama, možete si pogledati povijesne prinose kako to sve skupa izgleda. Ili ove recimo godine PBZ A vam je napravio 16, a PBZ 13, znači razlika je nekih 3. Ja gledam ove prosjeke. I sada imamo 83.150 eura. Sa ovom informacijom da vama vaš mirovinski fond može raditi 8%, pogledamo ovdje dole. Znači sa 83.000 eura imamo mogućnost po još 10 godina ostavimo u fondova A, da će nam ovdje biti 115.000 eura, što je znači 20-30.000 eura više na računu, samo jer smo se informirali. Naravno, dobro sjesti, dobro pogledati, jeste li za to, niste za to, pratiti svijet informacije, ali ovakva jedna informacija može konkretno donijeti, znači dalje se uplaćuje vaši 5%, samo se drugačije s tim novcem informira. Novac iz drugog stupa ima ga, nije potrošen, a ako se nešto dogodilo, imali smo ljude koji primaju već mirovinu iz drugog stupa i ljude koji su preminuli i obitelji naslijedili novac, tako da nije, da ga novac nestao, da je isparen. Kako vam se ovo čini da možete za 42 minute povećati 30.000 eura, imati 30.000 eura na svojim računima više samo sa jednom informacijom. Sad naravno neko mlađi možda ima 10.000 eura na računu, možda nema 3.000 eura bruto, možda ima 1.500 eura bruto i da ima isti fond, ali da ima 30 godina i do mirovine ima 35,
sa sadašnjim stanjem, dodatnim uplata, ta osoba će imati 128.000 eura. A kada bi ta osoba, idući 35 godina, i kada bi naravno taj fond radio svake godine, ne rade svake godine, rade negdje više, negdje manje, ovo su sad samo prosjeci, ovo je informativni izračun, kad bi tako bilo sa 128.000 eura, dolazimo do 346.000 eura ušteđevine razlika u prinosu. Ja ovdje sad imam otvorene ove kalkulatore Raiffeisen, svaki mirovinski fond ima svoje i možete otići recimo na stranicu Raiffeisen mirovinski fondovi i ovdje imate recimo nasljeđivanje sredstava, znači gdje si možete pročitati što ako i tko ima pravo u slučaju smrti člana fonda, kako se to radi, koji je tu zahtjev, nema zastare. To znači ako me netko preminuo, a nije počeo primati novac, već možete znači i to isto iskoristiti, koji su tu zahtjevi i tako dalje i tako dalje. Evo, ja se nadam da vam je ovo bilo sad korisno, znam da je možda puno informacija i tako dalje, ali evo, sad da samo znate, idete, pročitajte, pogledajte, saznate gdje ste u kojem fondu. Sad ću vam dati evo mogućnost ovdje u chat da se prijavite i na individualne konzultacije za početak 30 minuta. Rekli smo free, imate link, možete se prijaviti, možemo se dogovoriti za sastanak i možemo zajedno proći korak kroz ovo. Ovo nas ništa ne košta, niti vas ništa ne košta, ok, malo vremena, ali zašto ne nekome omogućiti da ima 20-30 tisuća eura više ili 100-200 eura veću mirovinu sa znanjem koje imamo, koje je dostupno svima i od 2013. godine se to može napraviti. Već 11 godina to pričam. Pa evo ja se nadam da sada vas to 87, da svako kaže 10 ljudi, mi smo informirali ljude što zapravo evo bi trebale raditi institucije. Tako da evo, Mirjana, kolika je cijena individualnih konzultacija izvan ovih 30 minuta? Prvo moramo Mirjana vidjeti što vi trebate, da li mi možemo tu pomoći, a onda ćemo dalje razgovarati. Ok, evo ga, sad sam 45 minuta potrošio ili investirao, treba bi biti webinar gotov. Ali evo, da, zadržali smo se malo više tu, jer sam evo komunicirao sa vama. Ali evo, da se mogu popraviti mirovine i sa postojećim stanjima i zakonskim mogućnostima. Sad naravno, kada želite dodatno ulagati, investirati, to se može puno bolje, puno više i puno jače. I zato vam preporučam, ako još nemate, napravite plan za mirovinu. Pogotovo ako imate i više od 10 godina, 15, 20, 30, 40 godina, vi možete i ne biti u problemu i u izazovima i biti bez novca, kao moja mama koja ima mirovinu 200 eura. I da prije 19 godina ja nisam počeo raditi, da nije počela štedje tada, bilo bi puno izazova. Danas tih izazova nema. I zato vam preporučujem danas odredite iznos, kao prvo koliko želite, s koliko godina ići u mirovinu. Ovo je sad unutar mirovinskog stupa što možemo napraviti. Ja sam izračunao, postoji jedna formula, zove se financijski kod, koliko bi bilo idealno kada osoba ulazi u mirovinu, osim mirovinskih stupova, da imamo spremnog kapitala. Znači da imamo 200.000 eura na računu u trenutku ulaska u mirovinu. Onda sam izračunao kada bi 20 godina taj novac mjesečno se isplaćivali, pa državna mirovina, zapravo da bi u mirovini imali iste prihode kao dok smo i radili. Zato je potrebno da bi se stvorili 200.000 eura dodatno ekstra investirati. Sad dolazimo do toga gdje investirati, vi koji ste pisali da vas interesira. Isto tako na ovom linku se možete prijaviti vi koji želite ulagati, investirati. Javite se, dogovorit ćete sastanak sa mnom 1 na 1 i točno vam pokažemo koje programe možete ulagati, investirati. Ovdje je sad konkretan izračun. Ako danas imate 35 godina i želite doći do 200.000 eura, ako vam je to cilj, imate 30 godina vremena sa prosječnom prinosom od 8%, što smo sad vidjeli da evo i neki mirovinski fondovi rade, samo je razlika da po isteku od 200.000 eura imate vi na računu. A u mirovinskom fondu nemate taj novac 100% dostupan, nek se on isplaćuje mjesečno. Isto je u trećem stupu, 30% možete dobiti odjednom, a ostatak se isplaćuje mjesečno. Ovdje mi pričamo da imamo gotovinu 200.000 eura s kojom vi tada upravljate. Sa 8% godišnjeg prinosa na uloženih 72.000 eura dolazimo do 200.000. To je znači ako sad imam 35 godina, dobio sam ovu informaciju i imam 200 eura. Ako nemamo, onda ćemo razgovarati kako da dođemo do tih 200 eura i imam povećanje prihoda za 200 eura.
S druge strane, ako danas imate 45 godina i isto takav cilj imate 200.000 eura, ali imate 10 godina kraće, potrebno je 500 eura mjesečno sa istim prinosom, ukupno uložiti 120 da bi došli do 200.000. Sigurno ste čuli ono vrijeme je novac, znači kada na vrijeme krenete, imate puno vremena ispred sebe, 20 godina, 30 godina, 40 godina, idealno bi bilo da kad će čovjek zaposli da stavlja svojih 10% sa strane da si osigura tu mirovinu, jer kada govorimo da sve duže živimo, da onda možemo i u toj mirovini i naravno dalje normalno funkcionirati. Pa što je lakše? Naravno, neki ste pisali da nemate niti 10 eura, 20 eura, što je zabrinjavajuće. Ako danas radite, zdravi ste, imate posao, a nemamo novca, to znači da su ili premala primanja ili nešto ne štima, a što onda ako smo bolesni ili u invalidskoj, od kuda ćemo onda živjeti? Tako da svakako ja mislim da ste na pravom mjestu u pravo vrijeme da donesete odluke da sjednemo i razgovaramo.